Sigurno je da neće nastupiti. Ono negativni sveti dijalovi, ako se desi događaj kad je postavljen kao lik. U nekim slučajima je stranke uvijek pravni posao, ako ono svima koje ne ostaje bitno pretpostavke potrebne za pravni uvijek. Je takva okolnost koja ne dosta je jedna od bitnih pretpostavki, a to je neizvjesno. Kondicionis, kako bi se kontralegen, je uvijek koji je protiv pravni proces. Pravni uvjet kondicionis postoji u slučaju kada je kao uvjet predviđena pravnim propisom zbog kada se stranke ne moraju posebice ugovarati. Postoje su prepletni koji su... Nadalje, ovo je baljezgarija. I svoga dobrovnog odnosa izvire pravna dužnost koja se, ako ne bude dobrovoljno ispunjena, može ostvariti prisilnim putem. Oprostite, je li ovo predavanje iz elektronike 1? Ne, kolega, ovo je Rimsko pravo 2. Ne nastavim. Obligatio i aktio, u smislu tražbine iz obveznog odnosa...